Premijeri Crne Gore i Srbije, Đukanović i Vučić, tražit će u Berlinu podršku za zajednički projekat, modernizaciju pruge Beograd Bar. Prvi hotel sa pet zvijezdica Deluxe u Crnoj Gori večeras će biti svečano otvoren u Porto Montenegro. Zvanice su kako region, kako grupacije Regent Hotels and Resorts, tako naravno i Porto Montenegra i naše, naše države. Predsjednici Rusije i Ukrajine saopšili su da će biti pripremljena mapa puta radi dogovora o prekidu vatre na istoku Ukrajine. Dogovorena je saradnja za pružanje ruske humanitarne pomoći i obnova rada kontakt grupa za rješavanje krize. Rusija će sa svoje strane učiniti sve za ovaj mirovni proces ako do njega dođe. Dobro večer. Gledate vijesti u 5 do 8. Na inicijativu Njemačke kancelarke Angele Merkel sutra će u Berlinu biti održana konferencija o Zapadnom Balkanu, na kojoj će učestvovati premijeri, ministri inostranih poslova i privrede zemalja regiona. Dan posvećen Zapadnom Balkanu počeće konferencijom ministara privrede koju će otvoriti njemački ministar privrede i energetike Zigmar Gabriel na dva panela razmatrat će se pitanja energetike tehnologije infrastrukture poticanje zapošljavanja male i srednje privrede kao i investicija predsjednik vlade crne gore milo đukanović također će na poziv kancelarke angele merkel učestvovati na konferenciji o zapadnom balkanu koja se održava pod pokroviteljstvom savezne vlade njemačke saovštene i crnogorske vlade uz premijera Đukanovića, Crnu Goru će na Berlinskoj konferenciji predstavljati ministri Igor Lukšić i Vladimir Kavarić. Na konferenciji u Berlinu, premijeri Crne Gore i Srbije, Đukanović i Vučić, tražit će podršku za zajednički projekat dvije države, modernizaciju i izgradnju pruge Beograd-Bar, saznaje Dnevnik danas. To bi bilo strateški značajno ne samo za Crnu Goru, Srbiju i Kosovo, već i za zemlje centralne Europe, Mađarsku, Slovačku i Češku, jer bi se na taj način otvorio novi značajni lučki centar na jugu Jadrana, Luka Bar. Izbori u Herceg Novom prema rokovima koji su predviđeni zakonom trebalo bi da se održe krajem ove ili najdalje početkom sljedeće godine. Do tada sadašnji odbornici lokalnog parlamenta ostaju u mandatu i treba da nakon pola godine blokade počnu donositi odluke koje su ključne za funkcionisanje grada. Nakon višemjesečne krize vlasti u herceg na Skupštinskom kolegiju u Modržanom u ponedjeljak svi politički subjekti usaglasili su se da je najbolje rješenje skraćenje mandata lokalnom parlamentu i raspisivanje prijevremenih izbora. Sljedeća Skupština zakazana je za 9. september. Nakon toga predsjednik Crne Gore treba da raspiše izbore na kojima će novljani birati ko će da sjedi u ovim klupama. Prema zakonu o izboru odbornika i poslanika, predsjednik države izbore raspisuje prvog narodnog dana, nakon što odluka Skupštine o skraćenju mandata stupi na snagu. Sama odluka će sadržavati normu koja određuje da se ona je da odluka stupa na snagu osmog dana od dana objavljivanja u službenom listu. Od dana raspisivanja izbora do održavanja izbora odbornika, odnosno poslanika, ne može proći, proteći manje od 60, ni više od 100 dana. To je znači neki period od nekih e, rastegljivic period, od prilike od e, 70 do, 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 do 120 dana. Ako bi sabirali sad sve ovo, momente neke donošenja, odluke, slanje na objavu, nekolika dana za objavljivanje i tako dalje. Skupština opštine je u mandatu sve do konstituisanja novog saziva. Znači, da su odbornici koji su skratili mandat sebi u skupštini opštine Herceg Novi i dalje odbornici sve do konstituisanja nove skupštine to jest da mogu i u tom periodu donesti određene odluke koje su potrebne u funkcionisanju lokalne samouprave. Do izbora nove ova skupština koja od marta nije usvojila niti jednu odluku ima će dosta posla. Pred odbornicima će između ostalog biti završni račun budžeta za 2013. i izvještaj o realizaciji budžeta u prvih šest mjeseci ove godine. Preradom drveta u Crnoj gori aktivno se bavi 150 preduzeća, od kojih je oko 80% od 100 primarnih, što podrazumijeva preradu rezane građe ali je mali broj onih koji se bave finalnom obradom. Kazao je na preskonferenciji povodom najave sajma namještaja u Podgorici Adem Fetić, generalni direktor direktorata za šumarstvo, lovnu i drnu industriju. Sajam namještaja koji će se održati u Podgorici od 17. do 21. septembra, odlična je prilika da kompanije iz oblasti drvne industrije, odnosno finalne prerade drveta, predstave svoje proizvode i upoznaju se sa zahtjevima tržišta i trendovima potražnje. U drvnoj industriji Crne Gore je po evidenciji sa kraja 2013. godine egzistiralo 150 preduzeća iz oblasti drvne industrije koja se bave uglavnom sa tri osnovne uže djelatnosti. Najveći dio tih preduzeća, oko 80%, su uglavnom primarna prerada. Fetić dodaje da se u ministarstvu trude da stvore ambijent za ulaganja u razvojne programe finalne proizvodnje. Pokretanjem proizvodnje u toj kompaniji koja je u toku stvara se šansa za brži razvoj sektora finalne drvoprerade u razvojnim planovima i drugih kompanija na principima kooperative kooperativnih odnosa na čemu se od strane ministarstva će se davati maksimalna podrška. Na sajmu namještaja koji će biti organizovan u garažnom dijelu shopping mola Delta City predstavit će se 20 do 30 izlagača sa nešto više od 50 brendova, a organizatori očekuju 10 do 15 hiljada posjetilaca. Otvaranje hotela Regent Porto Montenegro, prvog hotela sa pet zvijezdica u Tivtu, zakazano je za večeras. Zvanično otvaranje ovog zdanja probudilo je veliko interesovanje, kako domaće, tako i međunarodne javnosti. Kako je najavljeno na svečanosti će govoriti premijer Milo Đukanović, većinski vlasnik Porto Montenegra Peter Mank, direktor marine i nautičkog naselja Oliver Corlett, član borda direktora Regent grupe Steven Pan i ambasador Kanade Roman Vaščuk. Ceremonija će započeti govorima, naravno, svih zvaničnika koji su zaslužni zato što je ovo spektakularno zdanje upravo ovdje, a nakon toga će se proslava nastaviti unutar hotela sa zvuke muzike našeg fantastičnog Miloša Karadaglića, a nakon njega nastupit će Aleksandra Radović i na taj način će se već okončati u jednom pravom lijepom revijalnom stilu. Crnogorska delegacija učestvovaće na investicionom forumu lokalnih lidera 16 zemalja Centralne i Istočne Evrope i Kine, koji počinje sutra u Pragu u cilju unapređenja ekonomske saradnje i posticanja investicija. Glavne teme skupa bit će unapređenje ekonomske saradnje, zaštita životne sredine i posticanja investicija, saopšteno iz Vladinog biroa za odnose sa javnošću. Forumu će prisutovati preko 500. učesnika iz provincija Kine i više od 500. učesnika iz zemalja Centralne i Istočne Evrope i Kreditom Svjetske banke od 50 milijuna eura će biti financirani sanacija deponije u krugu Kapa i dva bazena crvenog mulja, odlagalište šljake i pepela u blizini termoelektrane Pljevlja, jalovište rudnika Šuplja Stijena i tretman Grita u brodogradilištu Bijela. Još nije definitivno poznato gdje će se graditi nova deponija opasnog otpada, kazao je generalni direktor direktorata za upravljanje otpadom i komunalni razvoj Siniša Stanković. Prema zvaničnim podacima vlade Crne Gore, ugovorom sa Svjetskom bankom je predviđeno da se kredit vraća u periodu od 27 godina sa grejs periodom od 5 godina. Stanković je istakao da projekat obuhvata i održivo upravljanje industrijskim otpadom koji će nastati u narednom periodu. Podsjetimo, vlada je na posljednjoj održanoj sjednici 31. jula prihvatila ugovor o kreditu od 50 miliona eura kojim će finansirati projekat upravljanja industrijskim otpadom i čišćenja u Crnoj Gori. Proizvodnja u Nikšićkim rudnicima boksita bit će u ponedjeljak zaustavljena na 15 dana, a moguće je da taj period bude produžen, saznaje agencija Mina Biznis. Stečajni upravnik boksita Zdravko Cicmil potvrdio je da su u preduzeću primorani da naprave pauzu u radu jer su proizveli naručene količine rude ugovorene za tromjesečni period za Nikšićku kompaniju Nexan. Poslovno-tehnička saradnja sa Nexanom potpisana je na šest mjeseci sa mogućnošću da ta kompanija može raskinuti ugovor i ranije ako ne obezbijedi tržište za kupljenu rudu koja je do sada samo lagerisana, rekao je Cicmil. Unapređenje saradnje između univerziteta i pomorske industrije, zajednička istraživanja, saradnja u oblasti kontrole i zaštite mora dio su razloga za posjetu predstavnika Univerziteta Crne Gore i vlade partnerima u Norveškoj. Posjeta Norveškoj i osnivanje trening centra, opremanje mašinske i elektrotehničke laboratorije, usavršavanje crnogorskog nastavnog kadra i najboljih studenata u Norveškoj, samo su dio aktivnosti projekta inicijativa za održivi razvoj pomorskog sektora u Crnoj Gori. Projekat vrijedan oko milijun i četiristo hiljada eura financira Norveško Ministarstvo vanjskih poslova, kaže se u saopštednju Univerziteta Crne Gore. Predstavnici sindikata prosvjete neće danas razgovarati sa ministrom financija Radojem Žugićem o povećanju plata prosvjetnim radnicima, ali se nastavljaju sastanci radnih timova u ministarstvu prosvjete. Predsjednik sindikata prosvjete Zvonko Pavićević je najavio da će sastanak glavnog odbora sindikata prosvjete biti održan sutra. On je ranije kazao da su moguće sve opcije, uključujući i štrajk. Prosvjetni radnici traže povećanje plata za 15%. Premijer Milo Đukanović poručio je ranije da bi bilo kakvo povećanje zarada u javnom sektoru u ovom trenutku bilo neodgovorno. Premijer vlade Srbije Aleksandar Vučić doputovao je danas u Berlin i na početku posjete sastao sa njemačkim ministrom za ekonomsku saradnju i razvoj Gerdom Millerom. Tema sastanka bila je podrška u grantovima i mekim kreditima koje Njemačka planira za Srbiju do kraja godine u iznosu od 140 miliona eura, a bilo je riječi i o temama iz oblasti energetike, komunalnih usluga i poljoprivrede. Vučić je istakao da je tokom susreta zatražio pomoć i podršku Milera za projekte u obrazovanju, posebno mladih kao i projekte za razvoj preduzetičkog duha. Crnogorska nacionalna zajednica u Srbiji završila je upisu poseban birački spisak i ispunila uslov za izlazak na elektorske izbore po zakonu o nacionalnim savjetima Srbije. Ovo je dokaz postignutog jedinstva i dobre međusobne saradnje udruženja i istaknutih pojedinaca. Saopštila je Crnogorska nacionalna zajednica u Srbiji, koju čini 13 udruženja iz Vrbasa, Niša, Lovćenca, Beograda, Subotice, Novog Sada, Kule, Kruščića, Zmajeva, Kovina i Pančeva. Pored Crnogoraca, kako se navodi, na isti način formiranju nacionalnog savjeta pristupaju i Poljaci, Makedonci i Hrvati. Predsjednici Rusije i Ukrajine, Vladimir Putin i Petro Porošenko, nakon prvog bilateralnog sastanka sinoć u Minsku, saopšili su da će biti pripremljena mapa puta radi dogovora o što skorijem prekidu vatre na istoku Ukrajine. Dogovorena je saradnja za pružanje ruske humanitarne pomoći u ugroženom stanovništvu i rečeno da kontakt grupa za rješavanje ukrajinske krize treba što skorije da obnovi rad. Razgovor dva predsjednika koji je završio kasno sinoć, Porošenko je opisao kao težak i složen otvoreno govoreći mi ne možemo da govorimo o nekim uslovima za prekid dva tri o mogućim dogovorima između kijeva donjecka i luganska to nije naša stvar već stvar same ukrajine mi možemo samo da doprinesemo stvaranju situacije povjerenja u toku tog eventualnog i po meni izuzetno neophodnog pregovaračkog procesa ne možemo top sve sad uzeti apsolku da je uvjetovao vas mužno na muzle krenji japa kad je procesa. oba šefa država razgovore su ocijenili kao pozitivne ističući da je razmatrana neophodnost što bržeg prekida krvoprolića i sa svoje strane Rusija će sa svoje strane učiniti sve za ovaj mirovni proces ako do njega dođe. Po našem mišljenju taj proces je neophodno započeti što je moguće prije. U vezi s tim dogovor u širem smislu je već bio postignut. Mi smo ga na bilateralnom sastanku i potvrdili da kontakt grupa što prije nastavi sa radom možda ovdje u Minsku. ne grupa dožna kako možda bostrije vzobnoviti svoju radu. Možda biti u Dogovorena je i dalja saradnja za pružanje ruske humanitarne pomoći žiteljima Istočne Ukrajine pod okriljem Međunarodnog crvenog krsta i u punoj saradnji sa ukrajinskim vlastima. Vjerujem ja i predsjednik Porošenko da je neophodno obnoviti i dialog po energetskom pitanju, uključujući pitanje gasa. Otvoreno govoreći, to je složeno pitanje koje se nalazi u Ćorsokaku, ali je svejedno potrebno razgovarati. Rusija, Ukrajina i Europska unija dogovorile su se da će nastaviti zvaniće trilateralne pregovore o gasu. Izjavio je nakon sastanka Europski komesar za energetiku i potpredsjednik Europske komisije Ginter Ettinger. Kako navodi glas Rusije, Ettinger je kao termin održavanja novih pregovora o gasu naveo početak septembra. Neograničeni prekid vatre između Izraela i palestinskih militanata na snazi od sinoću pojasu Gaze i obje strane ga poštuju. Dok sagledavaju posljedice 50 dana sukoba u kome je poginulo više od 2200 ljudi, većinom palestinaca. Nakon sedam nedelja najkrvavijeg i najrazornijeg rata u Gazi od tri vođena od 2007. godine, zaračene strane su prihvatile dogovornu inicijativu Egipta da okončuju neprijateljstva. Hamas, iako mu je nanjet veliki udarac i dalje kontroliše tu gusto naseljenu teriju, teritoriju na obali Sredozemnog mora, ali će izraelska i egipatska blokada uvedena prije sedam godina i dalje biti na snazi. Izraelski mediji prenose da se premijer Benjamin Netanjahu nije konsultovao sa svojim ministrima o prekidu vatre, pošto su se neki članovi njegovog kabineta otvoreno izjasnili za nastavak sukoba. Crnogorska košarkaška reprezentacija večeras igra odlučujuću utakmicu u kvalifikacijama za Europsko prvenstvo protiv Holandije. I jedna i druga ekipa moraju da ostvare pobjedu ako žele da osvoje drugo mjesto iza Izraela. Međutim, ni u slučaju pobjede plasman na Eurobasket nije zagarantovan jer postoji realna opasnost da ekipa iz ove grupe bude najloši drugoplasirani tim. U prvom meču u Podgorici Holanđani su napravili iznenađenje i slavili. Utakmice u gradiću Lendersu igra se od 20 časova. Selektor futbalske reprezentacije Crne Gore Branko Brnović objavio je spisak igrača za prvi meč kvalifikacija za Evropsko prvenstvo protiv Moldavije. Na njemu nema Simona Vukčevića, Branka Boškovića i Mladena Božovića, ali je tu Marko Baša uprkos povredi. S obzirom da će se na Evropskom prvenstvu naći 24 reprezentacije, dvije prvoplasirane iz svake grupe će se kvalifikovati dok će treća ekipa igrati baraž. Osim Moldavije i Crne Gore u grupi se nalaze još Rusija, Švedska, Austrija i Lichtenstein. Meč Moldavija-Crna Gore igra se 8. septembra. Futbaleri Partizana otputovali su u Baku gdje se sastaju sa azerbajdžanskim predstavnikom ekipom Nefčija u revanš meču posljednje runde kvalifikacija za Ligu Evrope. Crnobijeli su u prvom meču na svom stadionu slavili rezultatom 3-2 dva rezultata nas vode dalje i pobjeda i nerešeno. Mi ćemo naravno ići na pobjedu u ovoj utakmici. Mi smo tim koji je u ove 23 ili četiri utakmice, ne znam tačno, od decembra mjeseca na vamo izgubio samo jednu utakmicu u Kruševcu. Duboko vjerujem da smo u stanju da, da nastavimo tu svoju seriju neporaženosti u Baku. Revanš meč Nefči Partizan igra se u četvrtak od 18 časova. Poštovani gledalci, bile su to vijesti u 5 do 8. Slijedi Boka danas, stoga ne mijenjajte kanal. Prijateljstvo.